Pozdrav prijatelji! Islandski lišaj je ljekovita biljka koja raste u planinskim predjelima i tamo gdje je zrak potpuno čist. Saznajte zašto je dobar za naše zdravlje i kako ga pravilno koristiti. Islandski lišaj sadrži biljne sluzi. Kada dođe u dodir s vodom, on otpušta spojeve koji u našem grlu djeluju poput mekog zaštitnog flastera. Kada popijete topli čaj od islandskog lišaja, te sluzi oblažu upaljenu sluznicu usta i ždrijela, te fizički blokiraju vanjske podražaje poput prašine i dima. Na taj način gotovo trenutno nestaje nagon za kašljanje, a nadraženo grlo napokon dobiva priliku za oporavak. Osim toga, islandski lišaj sadrži spoj koji djeluje kao blagi prirodni antibiotik. On pomaže u borbi protiv bakterija i ublažava upale. Zato je islandski lišaj koristan kod promuklosti, gubitka glasa i upale desni. Također, zbog svojih se gorkih tvari u narodnoj medicini dugo koristio i za smirivanje osjetljivog želuca te poticanje apetita nakon bolesti. Saznajte kako pripremiti ljekoviti čaj. Potrebno je 1 čajna žličica suhog islandskog lišaja, 2,5 decilitra hladne vode i malo meda. U manji lonac hladne vode stavite suhi islandski lišaj. Stavite na vatru i pustite da zakipi, a zatim odmah maknite sa vatre. Ostavite da odstoji 10 minuta, a zatim procijedite. Budući da će čaj imati sluzavu teksturu i blago gorak okus, kada se malo ohladi, dodajte med prema želji. Pijte u gutljajima 2 do 3 puta na dan. Poboljšanje nastupa nakon 2 do 3 dana redovnog korištenja. Pišite mi odakle me pratite. Veliki pozdrav, do sljedećeg videa.